Draga braćo i sestre, čuli smo sveto evanđelje koje se čita u današnji dan, dan silaska Duha Svetoga na apostole, dan početka crkve Hristove, koji ne slavite samo vi ovdje u Budvi kao slavu grada, nego cijela crkva hrišćanska slavi ovaj dan kao početak spasenja. Čuli ste u današnjem evanđelju da je rečeno kako Duh Sveti nije bio dat apostolima još, jer Hristos nije bio proslavljen. Ovo je jedna duboka, velika tajna bez koje ne možemo shvatiti crkvu Hristovu. Silazak Duha Svetoga na apostole zbilja predstavlja početak našega spasavanja, jer sve do tada što je bilo, bilo je samo djelo Gospodnje koje smo mi gledali. Djelo Gospodnje u koje smo gledali, djelo Gospodnje o kome pričamo. Evanđelje je prepuno priča Gospodnjih. I Evanđelje je prepuno priča o Gospodnjim djelima. Kako je Bogorodica čula od anđela Gavrila da će da začne Duhom Svetim, kako se Gospod rodi u Bitlemu, kako ga je Jovan Krstitelj krstio na Jordanu, šta je rekao Pontije Pilat, šta je rekao Irod, šta su rekli fariseji, kako ga je Juda izdao, kako ga se Petar odrekao, kako je postradao na krstu. I bezbrojna čuda za koje je evanđelist Jovan, ovaj što je pisao evanđelje koje ste čuli, kaže toliko toga učini Isus. Kad bi se sve to zapisao, ni u sami svijet ne bi stale zapisane knjige. I mi, braći i sestre, služeći svaki put svetu liturgiju, počinjemo tu liturgiju pričom. Nema liturgije bez da se na nju ne pročita evanđelje. A prije toga, čuli ste, đakon je pročitao apostol. A poslije evanđelja najčešće pop izađe i besjedi. Sve su to priče. Priče iz apostola, priče iz evanđelja, pop priča priču, objašnjava narodu što se čulo i šta to znači. I nećete nikad čuti dvije iste priče, uvijek ima nešto novo da se kaže. Ako je i stara priča, novi je narod koji sluša. Ako je i narod isti, ali je drugo mjesto gdje smo se okupili. Nekad u Podmajne, nekad dolje u crkvu Svete Petke, nekad ovdje u crkvu Svete Trojice u starom budvanskom gradu. Naša vjera, i to zbog čega slavimo Trojični dan, ne može da se završi sa pričom. Jer mi nijesmo samo zbog priče došli, nego zbog pričešća. Ima priča, a ima pričešća. Nažalost, živimo u svijetu koji se zove hrišćanski. Zapadni hrišćanski svijet, koji je ostao samo na tome da se ispriča priča iz evanđelja. Taj svijet je zaboravio što znači sve to pričešće. Naročito u onome dijelu koji se zove protestantski. Zaboravili su na pričešće, zaboravili su na svete mošti, zaboravili su na svete ikone. Ali lako je to što su oni zaboravili. Nego smo i mi velikim dijelom zaboravili na to što je naša crkva. I danas, poslije 30-40 godina od kako je crkva obnovila svoj život ovdje u Crnoj Gori, dijelom blaženopočišćeg mitropolita Amfilohija i obnovom života mitropolije i drugih eparhija, i danas najčešće možete sresti ljude koji kažu: pope, kako se ulazi u crkvu i što ja treba sad tamo da radim? Ja bih rado ušao u crkvu, ali me sramota da ne napravim nešto što ne treba. Čovjek od 50, od 60, od 70 godina.
To je upravo zato što smo zaboravili smisao crkve. U crkvu najčešće idemo svi mi, kad je neka muka. Pa i kad nije muka, najčešće volimo da odemo kad nema niđe nikoga. Da čujemo kako pucketaju svijeće, da me niko ne dira, ni onaj crkvenjak, ni pop da me ne gnjavi sa svojom pričom i tako dalje. Volim kad sam sam. Kad je puno ljudi, znam svakome manu. Onaj bivši komunista, onaj iz onoga sela, onaj prevario ženu, onaj se nakro para i tako dalje. Dakle, ne volim da idem u crkvu kad je puno ljudi, jer me svi nerviraju. E tu smo se iskliznuli. Jer Bog najviše voli kad smo svi na okupu. Kao što majka, kao što roditelj voli, iako su djeca odavno porasla, iako u toj kući ima praunuka, pa ne mogu svi stojati u kuću, nego je prirodno da idu svi preko vrata i da svak ide za svojom korom leba. Ali opet, i u takvoj kući gdje su svi odrasli, gdje ima među unučadima i praunučadima doktora nauka, inženjera, voli baba da spremi onaj ručak i da ih sve okupi. Iako za tim stolom se izbiju ispod stola i ona djeca vrište i ne možeš ni progovoriti, ali opet, po ljubavi, po Božjoj nauci, da se okupimo bar jednom. E tako i Bog nama kaže, idi radi što hoćeš, završavaj sve svoje poslove, 6 dana radi, trči, brini, nerviraj se, svađaj, 7. dan posveti Bogu svome. A zašto? Da bismo se pričestili svetim tajnama. A kako to može biti? Pa tako što je Duh Sveti sišao na one ljude, čuli ste što kaže onaj, kako to da mi svi čujemo kako ovi ljudi govore našim jezicima? Pa čuli ste kako je Đako i Arapi, i Rimljani, i oni iz sa Sjever Afrike. Nije apostol Petar završio neki filološki fakultet. Nije su apostoli na brzinu prošli neki kurs stranih jezika. Oni su pričali jezikom kojim su pričali. Ali su drugi čuli svaki svoj jezik. O čemu se tu radi? Pa nije ovdje poenta u jeziku. Poenta je u jedinstvu koje osjećaju najrazličitiji mogući ljudi. Koliko god da si različit, kakve god da si škole, kako god da si roda, kako god da si imovinskog stanja, kako god da si u glavu, ovdje si pozvan da budemo zajedno oko iste čaše, oko iste trpeze. To je crkva. Ako to razumijemo i ako tome pristupamo, onda ćemo razumjeti i evanđelje, i apostol, i molitve, i tropare, i kad se sječe slavski kolak, i kad se neko krštava, i kad se neko sahranjuje. Ako to razumijemo, onda smo braće i sestre. Onda može ovaj što priča da mu se kaže oče, inače. Kome je pop otac osim onima kod njega kući? Ali ako smo svi zajedno u ovoj čaši, onda je i pop otac, onda si ti sestra, a ti si brat. I onda te riječi zbilja nešto znači. E onda možemo da kažemo da smo narod, nekako. Bez te čaše, bez toga pričešća, bez toga dara Duha Svetoga, gdje su različiti ljudi jedno, mi smo kao razbijena vojska. Mi smo kao najposvađaniji ljudi na svijetu. Možemo mi tu odstajati sat vremena, prisloniti se uz ovaj stup, doći nešto, ali nema te veze među nama koju daje Duh Sveti. I zato sveštenik svaki put uporno na svakoj liturgiji iznosi putir i kaže priđite, a ti kreneš, on kaže ali malo se i pripremite, pa ti onda kažeš a šta ti je sad to? E pa nije momenat da misliš toga jutra što je to. Eno ga pop, 7 dana dok ti rad popi u crkvi, pođi pa ga pitaj. Šta bi to bilo? Kako ja da se pričestim? Čujem da treba postit na vodu. Čujem da ne treba postit na vodu. Čujem da se treba ispovjedati. Koliko često? Treba li kuća da mi osveštam? Treba li da su mi svi u kući kršteni? Treba li da glasam za ovoga, za onoga? Je li bitno ko je presjednik, ko je ovo? Dakle, pitaj popa pa će ti reći. Kucaj pa će ti se otvoriti. Ovo je dom koji ne zna ni za kakve razlike. Opet ponavljam, čuli ste toga jutra koliko se naroda razumjelo u isti glas, u istu misao. Pa kako mi ovdje u Budvi da se dijelimo u Crnoj Gori, u Srpskoj pravoslavnoj crkvi?
Kako mi da se dijelimo ako su se onoga jutra, kad je Duh Sveti sišao na apostole, razumjeli Arapi, Jevreji, Rimljani, Afrikanci, Sirici i ne mogu ni da ponovim koliko je naroda bilo na brežu. A mi da se dijelimo ispred crkve i u crkvi, i da se koškamo i da se svađamo ko je za koga glasao, ko je gdje bio, kad je ko krenuo na litije i tako dalje i to bez sveću. Pa mi smo onda najgrđi narod na svijetu. Grđi od onih koji nikad u crkvu kročili nisu. Jer ti koji nikad u crkvu kročili nisu, oni ne znaju što treba. A nama se dalo mnogo. Sveti Sava, slava mu i milo, Sveti Vasilij Ostroški, slava mu i milo, Sveti Petar Cetinski, slava mu i milo, Mitropolit Amfilohije, Patrijarh Pavle, svako pokoljenje koje se rodilo u našim porodicama imalo je bar jednoga koji je svjetliji. I niko ne može da kaže da ne zna kako treba. I niko ne bi smio da kaže i ne bi trebao da kaže da ne zna što je crkva. Bar ovdje u Budvi, u Boki, znalo se da je crkva okupljala narod, iako su carstva prolazila. Jedno, drugo, treće, četvrto, peto. Države se mijenjale, barjaci se mijenjali, grbovi se mijenjali, policija se mijenjala, zakoni se mijenjali. Ovaj zakon, da se okupljamo na svetome pričašću jer smo jedno, jer smo braće i sestre, nikad se nije promijenio. To je jedini zakon koji nas može održati u pameti. Zakon Božije službe i istina svetoga pričašća i istina crkve Božije. Ako tu krenemo da se dijelimo, a počeli smo, onda smo zbilja, onda nam nema spasa. Ali, što kaže, ako smo počeli da se dijelimo, evo smo počeli od jutros opet da obnavljamo crkvu Hristovu. Čućete i molitve na kraju koje se budu čitale. Danas se molimo da se sve obnovi i da sve dođe na staro. Danas je praznik crkve Hristove. Danas je rođendan crkve. Ako smo što i griješili, ako smo što radili kako ne treba, ako smo sami sebe izdali i radili sve što znamo da ne treba, danas je početak da radimo kako treba. Kako kaže Gospod? Ne okreći se nazad. Opominjite se Lotove žene, kaže Gospod. Što s Lotovom ženom? Pa ona se okrenula nazad, a bilo je rečeno, idi naprijed. I pretvorila se u kamen. I bili smo tamo, na Mrtvome moru. Pokazuju jednu stijenu i kažu, ovo ti je ta žena. Gledali smo, ne liči ni na čeljade, ni na ženu, ali kažu, to je to. Nije slušala Boga, nije išla naprijed, nego se okretala nazad. Nije problem do žena. Svi smo mi takvi. I sad kad izađemo preko ovih vrata, skloni smo da pričamo što je bilo juče, što je bilo prekjuče. A Bog nas poziva, crkva nas poziva da od danas, i ako je što bilo, da od danas gradimo sve kako treba i sve u napredak i sve s Božim blagoslovom. Gospod neka nas zadrži u toj nadi. I neka nas blagoslovi i sve vas i sve vaše na vaše domove u vijeku i vijeku. Amen.